Evo, vidjeli smo da smo, mi smo poslali plan za oporavak za sredstva iz Next Generation. Jesu li nam spremni projekti? Kada možemo očekivati prvi novac? U kojim fazama? Dakle, radi se i događa se, odvija se jedna vrlo, vrlo intenzivna komunikacija. Dobro ste rekli, mi smo jedna od onih zemalja koji je taj draft dokumenta poslao. Međutim, evo, do sada mislim 45 sastanaka što je odrađeno na relaciji Hrvatske državne institucije, dakle prije svega to su Ministarstvo financija i Ured predsjednika Vlade, ali naravno uključeni su svi resori intenzivno u pripremu tog dokumenta. Očekujemo tu dinamiku da se nastavi, čak i intenzivira. Kao za sve zemlje, tako i Hrvatska, obveza je poslati finalnu verziju dokumenta do kraja 4. mjeseca, nakon čega ide proces evaluacije dokumenta od strane Europske komisije, ali obzirom na ovu vrlo intenzivnu komunikaciju, ne samo Hrvatske, nego svih zemalja članica, za očekivati da će taj proces zaista tako brzo i ići. Naravno i vijeće treba nešto reći na tom tragu i onda sukladno tome će biti odobreni program i sve ono što će unutra pisati. Za ovu godinu, vi se sjećate kad smo još radili proračun, jasno smo rekli da u samom proračunu veliku većinu tih sredstava koje nam stoje na raspolaganju nemamo još i nećemo ih planirati, međutim možemo računati prema zadnjim informacijama koje imamo na 13% predujma za prvu godinu korištenja 2021. godinu od onog ukupnog iznosa bespovratnih sredstava. To je u prevodu dakle nešto između 750 i 800 milijuna eura koje bi vjerojatno išle onda prema zemljama članicama nakon što se odobri od strane Europske komisije ti dokumenti. Je li to kraj ljeta? Tako je. Ono što je najvažnije, dakle, je upravo što ste pitali malo prije. Dakle, dokument je važan, naravno sam po sebi, ali još je važnija njegova implementacija.